Di su sve. Ne treba nositi maske, ukidaju se mjere, možete slobodno putovat, nema više restrikcija, pandemija je gotova. Dakle, sad ga mogu lizat. Šta da ja radim? Uopće ima smisla. Moje postojanje. Ništa. Ova gama ljena od sinova da počiste kuću i pokupe čarape. Dobro večer, dobrodošli u novi Prime Time. Ovaj tjedan, ratni zločini. Najbolji zločini su ratni zločini. Ne, možda to krivo reći. Najgori zločini su ratni zločini. Ali ima smisla da sam pogriješio, jer ne vidim da se ostale zločine toliko brani. Istina, kad se pljačkaju banke, nitko baš ne plaće zbog banaka, ali nitko ne kaže, a koliko su nama banke pokrale. I to je čak istina. Pa nije da sad to ljudi govore. Tipa, opljačkana neka poslovnica banke, ozlijeđen zaštitar, gospođa na blagajni ima traumu, pretilo se pištoljem, ukradeno nekoliko miliona kuna i niti jedna osoba u Saboru da ustane i kaže, a koliko su nama banke krale? I taj zaštitar i ta blagajnica su podupirali tu zločinačku bankarsku agresiju prema nevinom narodu. I kad je napokon stigla naša ruka i u poslovnici, odjednom su oni kao žrtve. A gdje ste bili kad se pljačkao hrvatski narod? Nitko to neće reći. Nitko neće na prosvjede zbog toga, razbijati ploče od banaka, dovlačiti ljude u kolicima, plinske boce, vezati se lancima. Nitko. Svi samo šutaju i prepuštaju pravosuđu da to rješava. I zato su ratni zločini najbolji, ovaj najgori. Jer kad njih imamo, uvijek ima oni koji će reći, ma dajte molim vas. A što su oni nama radili? Vijenci za heroje hrvatskih oružanih snaga pale u ratu, a potom hitan sastanak u vladi s četvoricom pilota kojima Srbija priprema optužnice za ratni zločin bombardiranja izbjeglica na Petrovačkoj cesti nakon Oluje. Nikada u vrijeme Domovinskog rata nije bilo zapovjedi, osobito u vezi hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji bi na bilo koji način bili usmjereni protiv civilnih ciljeva. I Vlada Republike Hrvatske će, naravno, kao što je postupala i ranije, imali smo takvu situaciju prošle godine sa zapovjednicima i hrvatskim generalima vezano za operaciju Bljesak, iskoristiti sve mehanizme koje ima na raspolaganju da zaštiti hrvatske pilote, zaštiti dignitet Domovinskog rata. Svi znate priču, bio je rat, stradali su ljudi, politike su iskoristile stradavanja kako bi sebi osigurale moć i novac, unatoč tome države su potpisale sporazume, podržale međunarodne sudove, pravosuđa su pristala raditi mimo upliva politike. Ali kako je rat ogroman događaj, priča uopće nije gotova. Dio društva ne želi slušati o tome, smatra kako priča o ratu, dizanja optužnica ili obrana heroja služi ponovo kao populistička neka krpa kloroforma stisnuta preko našeg lica, kako bi se skrenula pozornost sa svakodnevne korupcije i krađe, a drugi dio društva još živi rat. Oni kojima su stradili bliski ljudi, oni koji ne znaju gdje su zakopani, oni koji gledaju kako zločinci slobodno šetaju, oni kojima ovo naše društvo nije pomoglo oko njihovih trauma, žive taj rat svaki dan. Isto kao što je normalno da država se razvija, ulaže i gleda u budućnost, tako je normalno da država provodi zakone te kažnjava zločince. Pogotovo u slučajevima kada je zločin takav da ne može u zastaru. No, obje strane, ljudi u ovoj temi su u pravu. Ovo će doći idealno svim onim političarima čiji birači traže tvrdu nacionalističku retoriku. S druge strane, država je dužna ovim se baviti. Kao što smo rekli na početku, ovo nije pljačka banke i naša vlada tvrdi kako nikakve naredbe o bombardiranju civila nije bilo. I kako je uloga vlade štititi dignitet Domovinskog rata. A široka je naša klupa.
Plenković u vladi sjedi Anja Šimpraga, djevojčica iz izbjegličke kolone koja je bila bombardirana. Njoj i drugim partnerima iz SDSS-a Plenković zahvaljuje na politici građanja mira, ali... Ovakav potez ovoliko godina nakon Oluje nikako ne pridonosi boljitku naših odnosa, nego naprotiv stvara atmosferu koja je onda polarizirana. Ovo je dobro. Dobro je to da imamo kao potpredsjednicu vlade Anju Šimpragu. Ujedno je predstavnicu srpske manjine, izbjeglicu za vrijeme Oluje. Dobro je to jer premijer mora pogledati u oči svoju kolegicu svaki put kad kaže da mu je želja provoditi pravdu i graditi dobre odnose. Ne znači da će ova vlada išta riješiti. Što više, ova vlada, kao i sve hrvatske vlade koje naginju kriminalu, zapravo samo guraju nacije na ovim prostorima u siromaštvo. A siromaštvo rađa tupe, agresivne, nerazumne i dute građane. Čini im traumu koja nerijetko eksplodira u nekom novom nasilju. Tako da je poštena vlada ipak najbolji preduvjet za dobre međusobne odnose. Ali ipak, ova hrvatska vlada, ako se razgovara o odnosima Hrvatske i Srbije i BiH, o ratnim zločinima, ima bar srpsku manjinu u svom timu kao neki dokaz da eto Srbi smiju ući u kuću, ako već ne smiju stekliši. Nije puno, ali je dovoljno za početak razgovora, zar ne? Mislim, tko nas još predstavlja u ovim novim odnosima? Još jednom Vučiću, dakle, i braća Srbi, pamet u glavu. Pamet u glavu. Sad ću vjerojatno opet biti ustaša. Prošli tjedan sam bio Srbin. Milanoviću, ti srpski ustašo! Iako moram primijetiti da su neki od najvećih ustaša bili baš Srbi. I to u ovom zadnjem ratu isto. Naša šizofrena društva su od puno ljudi čiji djedovi, bake, majke i očevi ne odgovaraju pojmu etničke čistoće napravili udarnike fašističke higijene. Toliko je postalo apsurdno da u jednom trenutku predsjednik naše najcrnije stranke, Hrvatske stranke prava, postao Daniel Srb. I nije to što je on Srbin njega natjeralo da postane pravaški čelnik. Mislim, koliko ja razumijem, čovjek uopće ni nije Srbin. Ali s takvim prezimenom, dobro da nije završio u make-up tutorialima sa čirkom. Naš predsjednik kaže, braćo Srbi, pamet u glavu. I Milanović nije ironičan, niti zajedljiv. Naš predsjednik vjeruje da su nam Srbi braća. I to je samo po sebi suludo da se to tako ofrlje kaže, kao da ne bi bio skandal u bilo kojoj drugoj situaciji. Evo, zamislite da je Josipović rekao potpuno smireno, Srbi su naša braća. Sad bi mu kućna njegova terica svirala klavir. No Milanović, kao socijaldemokratsko izabrani, libertarijansko odgojeni heroj desnice, posebno ironično, kritizirajući odluku srpske države da pokrene tužbu, kaže, braćo Srbi, pamet u glavu. Istina uvreda je to, kao sad niste pametni. Ne budite glupi, ali braćo Srbi. I ozbiljan je Zoki. On misli kako je glavni zaštitnik Srba u Hrvatskoj, kako je njegova misija uvijek bila borba za bratski odnos Hrvata i Srba. I on taj, budite pametni, zapravo onako sponzorski malo arogantno poručuje, ali sigurno ne u nekom prikrivenom ustaškom smislu. On želi ostati pristojan. Dakle, treba znati gdje je granica. Ove optužnice su se dogodile usprkos našim višegodišnjim nastojanjima da ih uvjerimo da se ne igraju s vatrom i da će ih to koštati. Ne mogu biti pristojniji, nadam se da me slušaju. Dakle, maknite se od toga, ljudi. Predsjednik kaže kako se Srbija igra s vatrom. Treba joj pamet u glavu. Premijer tvrdi kako su piloti nevini, kako nikakva naredba za bombardiranjem civila nije izdana, kako je to napad na dignitet Domovinskog rata. Oba dvojica se slažu kako je ovo udarac za međunarodne, međudržavne odnose, kako se nismo tako dogovorili. A kako smo se onda dogovorili? Odbacit ćemo ju onako kao što smo to učinili prošle godine kada je tužiteljstvo Bosne i Hercegovine pokušalo pokrenuti optužnicu protiv 8 hrvatskih generala za Bljesak. Odbacivanje bilo kakve nadležnosti Srbije u ovom slučaju kao i univerzalne jurisdikcije na koju se poziva ujedinilo je i cijelu oporbu. Srbija treba prestati glumiti regionalnih Hag i temeljem i mjerila koja je dobila za pristup u EU povući svoj zakon univerzalnoj jurisdikciji. Ako se nešto dogodilo na teritoriju Bosne i Hercegovine, onda bi prvenstveno organi te zemlje trebali utvrditi što se dogodilo i ko je kriv ako se to dogodilo. Aha, dogovorili smo se tako da svatko rješava zločine na svojem teritoriju. Ako su se oni uopće dogodili. Znači, ako se bombardiranje srpskih civila dogodilo od strane hrvatske vojske, ako, i to u BiH, onda bi to BiH trebala procesuirati. I zato smo odbacili optužnicu za Bljesak prošle godine, jer je to na našem teritoriju.
Iako je baš u pravi trenutak došla ta optužnica nakon poraza na lokalnim izborima i brojnih afera u vladi. I u tome vidite problem. Naši odlični odnosi sa Srbijom su ugroženi zato jer Srbija želi biti Hag, a to nije po dogovoru. Tako mi tvrdimo. Jer onda i mi možemo dizati optužnice, a mi ih eto ne dižemo. I mi možemo tvrditi da EU tako ne radi i zato pamet u glavu. Ovo je zapravo pitanje BiH. Nema nikakve veze sa Srbijom, niti Hrvatskom. Zašto to vi u BiH nisu išli rješavati? Poteškoću u procesuiranju ovog predmeta predstavlja nedostupnost institucijama BiH kako dokaza i potencijalnih počinitelja koji se nalaze u Hrvatskoj, tako i oštećeni koji se nalaze u Srbiji. S obzirom na situaciju, možda bi najbolja solucija bila da se organizira trilateralni sastanak tužitelja iz regije uz potporu Haškog tužiteljstva kako bi se razmotrile opcije za buduće postupanje u ovom predmetu. Što se tiče ovih činjenica, ne znam odakle ti podaci, Ministarstvo pravosuđa uprave te podatke uvezano za međunarodnu pravnu pomoć tih godina nema, niti dužnosnici hrvatske vlade tada ne znaju što je BiH tužiteljstvo navodno tražilo. Dakle, govorimo o 2009. Nije, godini. Je, znači, nije, vi tvrdite da Ministarstvo pravosuđa iz 2009. nema ništa. Naravno, i ja tvrdim tu i odgovorno da mi nemamo ništa o tome, a isto tako da je iko išta tražio od nas po tome pitanju. Dakle, prije svega, niti je utvrđeno da su to bili hrvatski piloti, niti da je bilo kakva vojna akcija bila na teritoriju Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Institucije BiH su još 2009. poslale upit u Hrvatsku, ali mi ga nikad nismo dobili. Vi što ti je Hrvatska pošta? Sigurno su ostavili onaj papirić u kaslić. Kao nitko nije bio doma. Pokupite na pošti. Pa se onda skupilo tu od ono, pizzerija i Mex kantina, promidžbenih letaka, lokalne masaže, amaterski popravljači klima i netko je to ono sve skupio i bacio i nije vidio da BiH traži neke podatke o nekom navodnom događaju. A kom ćete vjerovat? Ako nećete Josipu Salapiću, tihom, tajnom i malom partneru HDZ-a, tako mu sve sokolske paravojske u koju je tjerao djecu. Slavonska sokolska gardo, pozor! Slavonska sokolska gardo, domovini vjeran! Uvijek vjeran! Domovini vjeran! Uvijek vjeran! Domovini vjeran! Uvijek vjeran! To nije para vojska, ok? To je plesno-akrobatski klub. I sad Josip Salapić iz prizme jednog plesnog koreografa traži od nas da mu vjerujemo kako eto pismo iz BiH nikad nije došlo. Pa nije ni Hrvatska tu ništa ni poduzimala. Uostalom, to je teritorij BiH o kojem oni pričaju. Pa zar ne bi bilo malo agresivno i nasilno od nas da se mi pletemo u tuđu zemlju i što se o njoj događalo? To se nas ne tiče. Ako se uopće išta i događalo, mi ni to ne znamo. Jer nas se to ne tiče. Sav taj rat preko granica s nama veze nema, neka to BiH rješava. Mi bi se trebali recimo brinuti samo za zločine na svojem teritoriju, a Srbija na svojemu. Dakle, realno Srbija ima najmanje posla. Može slobodno zaboraviti taj cijeli rat, jer budemo to mi i BiH sve riješili. Nemamo na to ničemu brinuti. Mi smo ti junaci. Mi ćemo junački tu vašu optužnicu proglasiti nevažećom. Ne bi se trebalo junačiti zbog toga što je suđenje za ratne zločine obaveza koje je Hrvatska preuzela zakonom o suradnji sa Haškim sudom i koje je kasnije preuzela sa pristupnim ugovorom Republike Hrvatske pristupanju Europskoj uniji. No je li za SDSS pitanje kažnjavanja ratnih zločina biti ili ne biti s HDZ-om? Ja vas pitam, je li to dovoljno ozbiljan problem da vi raskinete koaliciju? To je jedino što znate pitati. Tako, bando novinarska, to je jedno što znate pitati. HDZ tvrdi kako će optužnica za ratne zločine biti odbijena. HDZ tvrdi kako je istraga o stradavanju civila narušavanje digniteta Domovinskog rata. HDZ je postavio kao tajnika u Ministarstvu pravosuđa animatora crnih beretki, desnu međicu Branimiru Selotepu Glavašu, da nas uvjerava kako nikad nikakav dopis nije došao o tome. HDZ tvrdi kako nikada Hrvatska nije naredila napade na civile i kako nitko, osim nekih možda luđaka i pojedinaca koji su već kažnjeni, nije sudjelovao, naredio, prikrivao i promovirao ratne zločine. A SDSS se pita, zašto novinare zanima gdje je linija? Pogotovo kad Pupovac kaže kako mi moramo ovo procesuirati. Pa da, gdje je linija? Možda je nema. Možda si Pupovac misli, ako srušim Plenkovića, doći će mi Karamarko, pa ću umjesto premijera koji se ulizuje ustašama dobiti premijera koji glumi da je ustaša, a možda za koju godinu i stvarnog ustašu.
I strah od tih istih ratnih zločina, pa čak do priče o samom Jasenovcu, je razlog zbog kojeg SDSS neće rušiti Plenkovića, makar si istetovirao Plenković u načelo. Mislim onda malo E i onda veliko U. No, možda će mu premijer oprostiti za takve stavove. Premijeru isto trebaju glasovi. Pa se može preći preko civilnih žrtava i digniteta Domovinskog rata. Ali oporba zato želi moć i spremni su zagrist na svaku moguću porast u anketama. Za desnu oporbu problem je upravo Pupovac i njegovo, kako kažu, relativiziranje istine o žrtvi i agresoru. Plenković mu tvrde u tome pomaže umjesto da stisne Srbiju. Andrej Plenković je potom Pupovčevo zlato, zato i ništa ne očekuje. A sramotno bi je od jednog saborskog zastupnika Republike Hrvatske da priča o tome indirektno da su naši heroji zločinci. I to samo pokazuje da je njegova glavna, znači, politika izjednačavanje žrtve i agresora i vraćanje u takozvano doba bratstva i jedinstva. Dakle, premijer tvrdi kako optužnice narušavaju dignitet. Most tvrdi kako su optužnice pokušale da se od heroja napravi zločince, a Domovinski pokret smatra kako je ovo samo tajna taktika vlade da izjednači žrtvu i agresora i vrati nas u doba bratstva i jedinstva. Jer što je bolje za bratstvo i jedinstvo nego da Beograd u dogovoru s Pupovcem diže optužnicu protiv hrvatskih pilota? Ja naivno mislio da su za loše odnose među državama upravo krivi oni koji su na tragediji ratnih stradavanja plašili s onim drugim. Ili oni koji tvrde kako su piloti žrtve, a djeca agresori. I ako je istina da su piloti uopće sudjelovali u tome, ako su uopće bili hrvatski, Hrvatska nema o tome nikakvih podataka, kaže naš ansambl majstor Salapić. To je barem hrvatska strana. Predsjednik koji kaže, pamet u glavu, braćo. Premijer koji kaže kako se trebaju graditi bolji odnosi bez tužbi. Dio opozicije koji proziva srpsku manjinu, koja ima potpredsjednika vlade za pokušaj izjednačavanja žrtve i agresora, tajno gurajući bratstvo i jedinstvo. Ima istina i onaj dio opozicije koji tvrdi kako sve treba istražiti i procesuirati, ali za sad je to manjina. Ovo će biti službena pozicija vlade. Mi smo naravno ukazali, kao što radimo već godinama, da taj zakon kojem Srbija širi svoju jurisdikciju na teritoriji drugih država je nama neprihvatljiv i da je takav potez za Hrvatsku sigurno signal koraka nazad u našim odnosima, a ne koraka naprijed. U svakom slučaju, ovakav potez, s obzirom na tu nadležnost koju je Srbija sama sebi dala, za Hrvatsku je neprihvatljiv. Neprihvatljivo. Jednostavno, Srbija nema jurisdikciju. Na stranu sad je li bio neki ratni zločin ili ne, nema se jurisdikcije. Ovo je čisto politički potez i mi ćemo odgovoriti politički ako treba. Ok, ali nije to dobro. Ponovo ulazimo u vrijeme kad će politika krenuti mrtvima pregovarati. I tu sigurno Vučić ima više iskustva od Plenkovića. Plenković izbjegava te teme. Puno ga i prozivaju, baš zbog toga. Plenković je cijelu karijeru izgradio na EU policy makingu, administrativnoj retorici, oratorici, šema, piramida, postotaka, grafova. I to sve na raznim jezicima. Pristojnost, dosadnost, uspavanost, gušenje strasti. Plenković je zadnja osoba koja zna kako se licitira tuđom mrtvom djecom. Ta stara naša tradicija. S druge strane je Vučić, čovjek odrastao na promoviranju zločina. Prvo onih ratnih, pa je doktorirao na privrednim. Još od samog rata znao je kako se ljude može na puno toga natjerati ako ih uplašite, ako im prijetite, pa obećate izmišljotine, a onda ih na kraju izdate. Nikada ovdje više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. Vi ste ih u tome na najbolji način sprečili. Pokušat će drugačijim, perfidnijim metodama. Nikada Srpska Krajina, nikada Glina neće biti Hrvatska. Nikada Banija neće nazad u Hrvatsku. Ukoliko srpski radikali pobjede i poraze predsjednika Srbije, vi znate da ćete živjeti u velikoj Srbiji, jedinstvenoj srpskoj državi, tu odstupanja biti neće. Živjeli. Da, Vučićev govor u Glini 95. u kojima laže ljudima kako bi unaprijedio svoju političku karijeru kao potrčko ratnog zločinca Vojislava Šešelja. Inače, dobrog prijatelja, našeg poznatog TV enciklopedista i prosvjetitelja. Hvala lijepa Stivu Culeju, hvala lijepa Vojislavu Šešelju. I nije to fair. Nije.
I sad ne mislim na to da se na ratnim tragedijama prodaje siromaštvo hrvatskom narodu kroz suradnju s četničkim vojvodama, to je samo eto hrvatska TV stvarnost, nego mislim da nije fair kad je nešto timski spor da se izvuče samo jednu osobu. Vojislav Šešelj sigurno nije sam krivio sve te ratne zločine koje je počinio. Uvijek se zaboravi ono, pomoćna ekipa, oni iza kamere, od šminkera do montažera. A Vučić je i ispred kamere promovirao ratne sukobe, gurao samo ubilačku propagandu i direktno lagao ljudima. Mislim, naravno, to je sad sve ustaška laž. Dakle, izmislili ste to za Veliku Srbiju, to u tom govoru nema u Glini. Slučajno, nema ga. Dakle, i to ste izmislili, morali ste da dodate. To ste izmislili, bando ustaška. Dakle, niti je on rekao da Banija neće biti Hrvatska, niti je rekao da ljudi u Glini nikad neće živjeti u Hrvatskoj, niti je rekao da neće biti oružanog sukoba. I sigurno nije rekao da kad radikali dođu na vlast, da će to sve biti Velika Srbija. Dakle, izmišljeno. Vatikanska kuhinja. I sad, znam da to sve znaju naši gledatelji iz Srbije. To da je Vučić lažljivi sociopat. Ali moramo ovo proviti, jer ako će o tome ovisiti politički odnosi zemlje opet o ratu, opet o ratnim zločinima, kako itko očekuje da Plenković išta tu može napraviti? Vučić je jedini koji je bio na Ratiću 95. Plenković, Milanović, Kolinda, Josipović, Grlić, Radman, Frka Petešić, Mali Milić. Svi sa hrvatske strane koji moraju u ovome se temi pričati i baviti, rata zapravo nisu vidjeli, jer osim Tome Medveda. Najbliže tome je potpredsjednica vlade isto, i to kako smo čuli predsjednika vlade neće biti bitno jer je to njemu neprihvatljivo. Mi s druge strane imamo snimljenog ratnog huškača koji sad laže da je to izmišljeno. Isto kao Salapić kod nas kaže da je ratni zločin izmišljen. I već su uspjeli u svojoj namjeri. Uopće se ne priča o ratnim zločinima, nego o novom sukobu politike Zagreba i Beograda. I izgleda da je Plenković malo preslab da išta napravi. To vam je tako sa Hrvatima. Oni misle da imaju pravo da vam određuju šta ćete vi da kažete i šta ćete vi da radite. I naviknuti su na to da neko mora da im podjelazi. Evo, nećemo da vam podjelazimo. Evo, taman ko što zabranjujete Finskoj i Švedskoj da budu članice NATO, a vidjet ćemo kako ćemo da im zabrane, a isto tako će i nama da zabrane da budemo deo Evropske unije. Tako je to s Hrvatima. Oni misle da imaju pravo da vam određuju šta ćete vi da kažete. I ne samo to! Mi si utvaramo da imamo pravo i snimiti to što kažete, pa vam puštat kasnije kad vam vaša oportunistička metastaza od karijere ode u drugom smjeru. Hrvatska ne može zaustaviti ni Švedsku, ni Finsku u NATO-u zbog izbornog zakona u BiH, kako bi mogla zaustaviti Srbiju zbog neke optužnice za koju Srbija zna da se nikad neće dogoditi. I to je to. Mislim, zapravo o tome se radi. Ovo je neka morbidna simbolika. S ovakvom retorikom i diplomacijom, zar je stvarno cilj ove optužnice kazniti one odgovorne za ratni zločin? Ili je cilj s ovakvom retorikom samo podržati status quo, u kojem ljudi još ni ne znaju grobove svojih najmilijih, a ista ekipa na vlasti gradi latifundije? Zar zaista itko vjeruje da je ovakva retorika put do pravde? Govorimo o podizanju optužnice protiv Kukavica i Monstruma koji su prije 27 godina iz zraka na teritoriju druge države ubijali djecu i starce u bijegu koji su samo nekoliko sati prije toga izgubili svoje kuće i sve što su na svijetu imali. Čujemo prijetnje, bit će nam blokiran europski put, da se opametimo ili nikada nećemo ući u Europsku uniju, da naš predsjednik treba odgovarati, valjda zato što se drznuo tražiti pravdu za Jovicu, Žarka, Nevenku, Mirka, Darka, Darinku. Da, zato Vučić treba odgovarati, zato jer traži pravdu za nevinu djecu. Ne zato jer je odgovoran za njihov bijeg, jer je aktivno radio na uništavanju bilo kojih mirovnih pregovora i huškao na rat. Ne zato, nego treba odgovarati zato jer brani nevine. Dakle, diplomacija spašava živote i može pomaknuti pravosudne blokade, ali diplomacija nije populističko poljevanje benzinom. I tako je postavila situaciju premijerka Srbije. I sad, naš premijer je jedan protiv dvoje. Ali zato, neočekivano, dojučerašnji protivnik, njegov zakleti neprijatelj, Nemesis, dolazi u pomoć. Na način kako samo on zna. Ko je premijerka Srbije? Brnabićka i dalje. To je naša skrka, Bodulica. Nisam je dugo vidio na Krku. Dobrodošla. Ako to smijem reći, kao polu vodu. Kad puše bura u Staroj Baškova, dakle, džed, znate kako to bude bučno, ne? Dakle, slušaj šta se govori. Ali sam rekao isto tako da bi se Srbija, a ne znam kome to nije jasno, trebala paziti šta radi. Naša Bodulica ne čuje od bure. I neka dođe opet, nije ju predsjednik dugo vidio na Krku. Inače su se kupali svako ljeto, išli na slatkač. Ali
na Moreno. Ali eto, ono, posao, znate, nije ni znao da je, on još, da je ona još uvijek premijerka Srbije. Upućeni naš predsjednik. Mislim, nije toliko zapaljivo, ali predsjednik je ušetao u ring, pogledali su se oni Plenković i odlučili da mogu malo pauzirati svoj meč. I tome zapravo služi politizacija rata. Tome da se nacionalno suzbiju redovi, pa odjednom cijeli ovaj višegodišnji sparing između predsjednika i premijera sada može biti okrenut prema srpskoj vlasti. I mogu sad igrati u parovima. Evo, prilike da uopće ne unaprijedimo naše pravosuđe. Prilike da ga uopće ne emancipiramo od politike. Prilike da ne prepustimo ljudima koji su doživjeli traume malo etera, malo mogućnosti da se čuje njihov glas. Ne, idemo zazivati njihova imena kao neke točke pritiska prepisane iz marketinških priručnika. Idemo se dodavati njihovim sudbinama. Ima patetike i populizma za sve. Ali ovi naši, ako misle da mogu pobijediti, umišljaju si malo previše. Srbija ima tajno oružje u medijskom bombardiranju razuma. Hrvati, kao i uvijek, vode svoju politiku prema Srbiji kao mešavinu kompleksa i zle namere. Kao mešavinu sjećanja na Jasenovac i želju da se Jasenovac ponovi. Hrvati koriste položaj članstvo u Evropskoj uniji, nadajući se da će Srbija konačno u istoriji kleknuti i reći sve što ste radili nad nama je opravdano. Hrvatska politika prema Srbiji je mješavina sjećanja na Jasenovac i želje da se Jasenovac ponovi. I mi želimo ucjenjivati Srbiju ulaskom u Europsku uniju, dok oni ne kažu, tako je, trebalo etnički očistiti Srbe. As, set, game, match. I to je to, eto vam, diplomacije. Eto vam real politike. Evo vam prihvaćanja optužnice. Evo vam pravde. Mislim, ne znam, na kraju ispada da ako želimo zaista otkriti tko je kriv za bombardiranje civila, ipak se to neće napraviti u nekoj suradnji. I prije nego pređemo na taj dio, idemo onaj hrvatski, ali proći na ploči. Ali šta su oni nama radili? Pa djeco, slušajte, puno su nam loših stvari radili, da ne bi bilo ali nije istinit. Ali ajmo riješiti taj ali, ajmo ga izbaciti van taj ali. Dakle, prva i osnovna stvar, dakle, Hrvati žrtve. Hrvati žrtve od stoljeća sedmog. Od stoljeća sedmog. Prije nas smo i duže žrtve. Dakle, prvo su nam došli tamo gore kad smo bili na, tamo na Zakarpaću, tamo, dakle, to je ovaj dio Ukrajine još koji nije baš puno bombardiran, tamo gdje su Rusini i s ove strane koji je mađarski dio, pa su nas maltretirali, Goti su nas maltretirali, Huni su nas maltretirali, ljudi došli su avari tamo, pa smo im bili roblje. Na kraju smo došli tu i stvarno nije bilo lagano. Dakle, prvo su Rimljani isto ugnjetavali lokalni narod. Dakle, kršćanstvo je inzistiralo dakle, da napašćete državu, moraš preći na kršćanstvo, onda ćete svi napast. Dakle, prijetnja ratom da bi se promijenila religija. Danas je to dakle neprihvatljivo civilizacijski. E, onda smo ta nacija nastala i stvarila, bile su teške godine, ali stvarno nam nije bilo lagano. A šta su oni nama radili? Pa istina, šta su nam Talijani napravili? Talijani su bili Venecijanci isto, mislim, Venecijanci pa Italija, prema nama toliko grozni da de facto nas nisu ni naučili talijanski pričati. Bili smo im takva stoga smo im bili mi šjavi da kad ih je dočekalo to 19. stoljeće buđenje nacije, odjednom zašto niko tamo ne priča talijanski? Zato jer smo bili stoka za vas. Pokrali šume tamo, krali sve zlatnine, sve nosili tamo. Turci, da ne pričam, Turci dolazili, krali djecu, danak u krvi, dakle to je suludo, napadi tamo kod Požega, koliko je bilo? 30.000 Hrvata ili lokalnog stanovništva odnijeli tamo u roblje. Slali to robi da se bori protiv Nikole Šubića Zrinskog na Sigetu. Pa nisu tamo ljudi iz Anatolije ginuli bili. Onda dolazimo u ova moderna vremena. Pa tu je bilo ljudi svega. Dakle, Mađari su nas ugnjetavali. Nisi mogao hrvatski pričati na Zvježdinskom kolodvoru. Morao si znati mađarski. Dakle, to je ono psihološko mučenje ko da si u konclogoru. Zamisli to. Moraš naručiti kartu, moraš kupiti kartu i vozni red sve na mađarskom. Dakle, nema gore. 20. stoljeće da ne spominjem. Dakle, ubijanje, stradavanja, pa domovinski rat, pa ponovo stradavanja, ginjenja i sve to. Dakle, ako iko kaže da Hrvati nisu bile žrtve, laže. Hrvati su bili ogromne žrtve. Bili smo žrtve jer smo bili mali, bili smo žrtve jer smo bili razjedinjeni, bili smo žrtve zato jer su uvijek nacije koje su u ratu prepune žrtava. A mi smo nacija koja iskreno ako doživi sad prvu generaciju da eto muškarci neće morati ići ubijati ili biti ubijeni, bit će divota. Dakle, nismo mi birali da budemo žrtve, ali smo sada malo postali ovisni o tome. Ali, taj hrvatski, ali šta su oni nama radili? U pravu ste. Jesmo završili sad s tim argumentom. Ajmo do tamo, kripta. Ok, sad mogu u miru reći.
Hrvatska dužnost je stvoriti institucije koje će biti u stanju same procesuirati ove navode. Dignitet Domovinskog rata stoji samo dok taj dignitet uključuje borbu za pravnu državu, za ljudska prava, za humanističku, kršćansku, islamsku filozofiju svetosti života, pravde i istine. Djeca ne mogu biti agresori. Oko toga se barem svi možemo složiti. Evo, ja mislim da žrtve mogu biti čak i vojnici. Hrvatska ne želi istraživati ratne zločine, jer njena politička elita previše bila zauzeta uništavanjem pravosuđa. Ne zbog bratstva i jedinstva, nego zbog novca, zbog pljačke, zbog korupcije. Jako puno ratnih zločinaca na obje strane su surađivali, a surađuju i danas. Ovako političko nabacivanje žrtvama ih drži bliže novcu, bliže vlasti. Po Hrvatskoj šetaju čak i četnički ratni zločinci. Jel možete vi to zamisliti u Srbiji? Šansa da mi ikad procesuiramo nama navodne zločine u BiH, što bi bilo političko samoubojstvo, dok se ne može ni procesuirati srpske zločine u Hrvatskoj, što je prazan gol, je dakle nikakva. Naše pravosuđe ne postoji. Mi se sakrivamo iza te neke ideje diplomatskih odnosa, ne želimo dizati tenzije, kako zapravo ne bi trebali išta raditi po tom pitanju. Nemojte me krivo shvatiti, uvijek ima ljudi koji se trude, ali kod nas je to toliko nezahvalna tema da više nikog nije ni briga. Zamislite, neki ljudi ne znaju gdje su kosti njihovih obitelji i to nismo mogli 25 godina dogovoriti. I sad smo opet na Jasenovcu, na blokadi, na Ustašama i Velikoj Srbiji. I to kod ljudi koji prokušano koriste te teme kako bi ostali na vlasti. I tu vidimo tko je žrtva, tko je agresor. Žrtve su svi oni koji nikad nisu dobili funkcionalnu državu u kojoj imamo poštene institucije, gdje bi se profesionalno i objektivno prosuđivalo tko je odgovoran za koji zločin i gdje bi diplomacija bila razumna i pokušala ljudima dati spokoj, da znaju gdje mogu položiti cvijeće i zapaliti svijeću. Agresor mislim da znate tko je. I kao što vidimo, godine prolaze, ali komunikacija ostaje ista. A prenosi se i dalje. Nevjerojatan prizor stiže iz učionice škole u Slavonskom Brodu. Djeca u crnom dižu ruke na ustaški pozdrav, a sve gleda, oduševljeno odobrava, pa na kraju i objavljuje ponosna razrednica. Događaj su osudili svi redom. Ministarstvo obrazovanja najavljuje korake iz svoje nadležnosti, policija istragu. Vijest je prvi objavio portal SB Plus, koji je i snimio razrednicu i nekoliko roditelja. Gdje vi to vidite? Pa mi gledamo istu fotografiju ili... Mi gledamo istu fotografiju. Ali nije već, na fotografiji se, gospođo Romanje... Pa to uopće nije na sistički pozdrav. Znači, nego što je to? Što su oni pokazivali? Pa moja djeca uopće to ne zna, oni su sretni pa znate su vi? Do neba. Pa evo, sretna sam do neba. Što su ali živi, znate vi? Javi. Ma dajte, ljudi moji, pa gdje vi to vidite? Razrednica je u pravu. To su samo djeca koja su od sreće digla ruke... Možda ih je 6-7 slučajno ovako diglo baš ruku kao baš nacistički pozdrav, ali mislim to samo tako liči, molim vas. Pa kad čovjek eto zove, kad zovete taksi recimo, zovete taksi ili neko preko puta ceste i vi mašete nekome. I sad vi svi ovdje vidite fašizam. To su kao i svi drugi maturanti, djeca obučena u crne majice s parafrazom za dom spremni, u maskirnim hlačama, s crnim beretkama. Pa tko bi to povezao s dignutim fašističkom desnicom? I još je profesorica isto obučena. Posve normalno. Ne znaju oni da je to nacistički pozdrav. Oni su sretni, obučeni maskirno, s beretkama, parafraziranim sloganima iz Drugog svjetskog rata, s ustaške strane. I samo su sretni. Znaju oni, ali vi znate taj pozdrav. Ja ih nikad nisam poučavala o ustašama. A jeste li im mogli ukazati na to kada su podignuli ruke u tom smjeru? Pa, zašto im niste tada ukazali? Ja to nisam vidjela. Ja ih nisam podučavala ustašama, oni to ne znaju. Ja vam posve vjerujem, profesorice, razrednice. Ja mislim da njih vi uopće niste podučavali ustašama. Prije ste im lagali ili šutjeli. Niste ih sigurno ništa naučili o tome. Mislim, možda vi niste krivi. Možda ste vi slijepa osoba, pa ne vidite kad ispred vas dođu djeca obučena u maskirne hlače s parafrazom za dom spremni na crnim majicama i crnim beretkama. Pa kad pola razreda digne moćno desnicu u zrak,
a ostali kao šaljivo fingiraju, ho, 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 i tri prsta je neko ubacio, možda ona, ja mislim, jedna djevojka u razredu. Teško da ste ih vi išta podučili o ičemu. I da ne ispadne da je razrednica kriva ili da idemo onom starom našom selskom, kako su ih odgojili roditelji. Nego, naša je krivica za sve ovo, sa svih mogućih strana. Državni tajnik u Ministarstvu pravosuđa Josip Salapić je karijeru izgradio tako da je po Slavonskom Brodu oblačio mlade u crne uniforme. Na temelju toga dobija glasove, na temelju tih glasova ga HDZ gura dalje, a HDZ s time je upravo i na vlasti i drugim odrađuju prljavi posao radikalizacije mladih, dok oni onako hoh po Davosu mogu govoriti kako su optužnice protiv digniteta Domovinskog rata neprihvatljive. Jurisdikcija! Većina te djece napustit će Hrvatsku, pobjeći iz nje. Imaće sreću da po njima neće padat bombe. I to novi zločin. Ove nije ratni, ali i ova ima svojih heroja zaslužnih za to. Nakon što se morio od ministarske fotelje, Tomislav Ćorić službeno je zasjeo u onu viceguvernera HNB-a. U saboru ga je imenovala HDZ-ova većina sa 76 glasova, protiv je bio 41 zastupnik. Ćorić, koji je u Plenkovićevoj vladi vodio tri resora u 5,5 godina i kojega u USKOK-ovoj istrazi u aferi vjetroelektrane spominjao njegov bivši pomoćnik, imenovan je u savjet Središnje banke na 6 godina. Da, i ove optužnice su neprihvatljive Plenković. HNB u opisu posla kaže: hrvatski državljanin s priznatim osobnim ugledom i profesionalnim iskustvom na monetarnom, financijskom, bankarskom ili pravnom području. Pa tko je ugledniji od Ćorića? Na njemu počiva dignitet ove vlade. On je naš monetarni heroj. Tako da istrage zaustaviti, tužiteljstvu priprijetiti, svjedoke zastrašiti i zaštititi ljude koje se istražuje za zločine prema vlastitom narodu. Tako da gdje su tu onda neki tuđi ljudi, neka tuđa djeca, u nekim tuđim državama? Kad mi krademo našu djecu, kad ih učimo lažima. Na kraju dana, kao i tada, baš kao i sada, sve će ovisiti o dobroj volji i interesima onih koji nas plaćaju. Ured Europskog javnog tužitelja podignuo je optužnicu protiv 10 hrvatskih optuženika, među kojima su i gradonačelnik Nove Gradiške Vinko Grgić, bivši velikogorički gradonačelnik Dražen Barišić te poduzetnik Krešo Petek. Tužiteljstvo je izvijestilo da je optužnica podignuta nakon istrage zbog kaznenih djela aktivne i pasivne korupcije i zlouporabe položaja između 2018. i 2021. Sva 4 slučaja povezana su s građevinskim projektima ukupne vrijednosti 22,6 milijuna eura, a šteta za proračun Europske unije u velikoj mjeri spriječena zahvaljujući učinkovitosti istražitelja. Jesu li i ove optužbe neprihvatljive? Jel ovdje isto netko izmišlja jurisdikciju, gospodine premijeru? Hoće li se ovakve vanjske provokacije odnositi na dignitet Republike Hrvatske? Pa što su gradonačelnici nego heroji nekim skupinama ljudi? Sve će doći na naplatu. Svaki zločin zabilježen, svaki zločinac zabilježen, svaka žrtva osvećena. I možda ne sutra ili preksutra, ali jednom, kada ovo postanu funkcionalna društva. Žalosno je samo što ih nećemo mi takvima stvoriti, nego oni o čijem novcu ovisimo. Hrvatska i Srbija jednako. I kad dođe taj dan, svi hrvatski i srpski političari, od kojih mnogi su i sad na vlasti, postrojit će se ponosno pred kamerama. Izljubit će se i reći: evo ljudi, pošteni smo i dobri, procesuiramo sve zločine, sjećamo se svih žrtava, pokopali smo nestale, makli mine, pustili ljubav. Opet smo sestre i braća. I svi će biti sretni i zadovoljni, krenut će suza i pjesma i naježeni ćemo biti skupa do jutra. Zaboravit će vam samo reći: to je zato jer su nam platili da budemo pošteni. Kupili su od nas istinu. Novcem su platili naš moral. Laku noć.
poštovani gledatelji, zovce i prime time, podržite naše emisije preko platforme Patron. Ako ne znate, ako se ne snalazite, pitajte nekog nečaka, pustajte nekog pašanca malog da vam pomogne i uplate, podržite da se zajedno borimo protiv komunista uz Krista. Tako je, postanite naš oligarh i financirajte nas da se možemo boriti protiv šotone i luđaka koji okolo hodaju i vladaju. Tako je, vice kontraadmirale, tako je. Dolje je link u opisu, kažem, to nek vam sin ili kćer, ako znaju, to meni uvijek djeca moja to genetski modificiraju mi dolje linkovi.